Dobar vam večer, počinje Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, ovo su naše današnje vijesti. Što nam je donijelo desetljeće članstva u Europskoj uniji? Realizirani su brojni projekti, u Slatini se pohvalili razvojem turizma kroz epicentar Sekvoja. Intenziviraju se radovi na izgradnji brze ceste Virovitica-Bjelovar. Iz grada najavljuju skoro zatvaranje državne ceste D2 u zoni radova. Prometovat će se okolnim pravcima. S motrom folklora obilježili dan općine Čađavica. Uz domaće kulturno-umjetničko društvo nastupili i gosti iz Hrvatske, ali i Bosne i Hercegovine. Jubilarna obljetnica članstva Hrvatske u Europskoj uniji protekli je tjedan obilježena diljem Lijepe naše. Da nam je članstvo u ovoj velikoj europskoj zajednici donijelo itekakve koristi, složit će se gotovo svi. Povodom 10. godišnjice tog povijesnog događaja, mnogi su gradovi diljem Hrvatske sudjelovali u događanju Otvorena vrata EU projekata, koje je i ove godine organiziralo Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Jedan od njih je i Slatina. Mnogobrojni provedeni projekti uvelike su pridonijeli razvoju lokalne zajednice, a jedan takav zasigurno je i epicentar Sekvoja Slatina koji bilježi značajne uspjehe. Protekli je vikend Hrvatska proslavila 10. rođendan u Europskoj uniji. Diljem države u brojnim je gradovima obilježen ovaj povijesni događaj i to prisjećanjem na provedene projekte koji su uvelike pomogli u razvoju lokalne zajednice. Obilježila ga je i Slatina, a prisjetila se jednog od svojih najuspješnijih projekata, posjetiteljsko-interpretacijskog centra Epicentar Sekvoja. Projekti Europske unije su dali zapravo novu vrijednost ne samo gradu Slatini, nego vjerujem i svim lokalnim i regionalnim zajednicama. One su zapravo promijenile vizuru gradova, obnovile su se mnoge zgrade, jako puno kulturne i prirodne baštine. Grad koji nažalost nema onakvu industrijsku infrastrukturu i poduzetništvo kakvo je imao prije, razvija se u jednom sasvim drugom i modernom pravcu, tako da neke stvari se zatvaraju, neke nove se otvaraju. Otvorio se tako u središtu Slatine, zahvaljujući upravo europskim fondovima i posjetiteljsko-interpretacijski centar Sekvoja. Projekt vrijednosti gotovo 3 milijuna eura pripremila je Gradska razvojna agencija Slatina uz Agenciju za regionalni razvoj Virovitičko-Podravske županije. Do prije nekoliko godina ovo je bilo jedno područje koje je bilo devastirano do kraja. Dakle, što se tiče zaštite prirodne baštine i što se tiče samih zgrada koje su nekad služile u neke sasma druge svrhe, međutim, bilo je u privatnim rukama godinama, potom je grad otkupio, napravljen je projekt i krenulo se u izradu. Od prijave projekta pa do njegove realizacije prošlo je nešto više od 4 godine. Otkako je stavljen u funkciju, naglašeno je bilježi samo uspjehe. Osim posjetiteljskog centra s konferencijskom dvoranom, može se pohvaliti i restoranom i hostelom s više od 30 ležaja. Cijeli projekt, odnosno cijela infrastruktura, sastoji se od dvije zgrade, od posjetiteljskog dijela centra koji se nalazi za mojih leđa, gdje se nalazi zapravo hostel, konferencijske dvorane i restoran. I s moje desne strane se nalazi interpretacijski dio, gdje se nalazi zapravo multimedijalni postav koji priča o životu Sekvoje i o životu, znači, prirodne baštine Virovitičko-Podravske županije. A ništa od ove priče ne bi bilo da središte grada već više od 135 godina ne krasi više od 32 metra visoka slatinska sekvoja ili mamutovac. Jedini je to zaštićeni primjerak ove vrste u Hrvatskoj, te je među najstarijima u Europi, a zaštićen je kao spomenik prirode još od 1967. godine. Ne čudi stoga da je upravo ovaj projekt jedan od najuspješnijih u Slatini. Pokazatelji uspješnosti su zapravo najveći pokazatelj nam je svakodnevni dolasci naših turista na prekrasnom igralištu koje se nalazi ispred mene u obitelji sa djecom. U prvoj godini preko 3 do 4 tisuće upisanih, znači, posjetitelja, preko 1000 i nešto noćenja, tako da evo, zadovoljni smo sa prvom godinom, nadamo se da će tako biti i u budućnosti. Kako Virovitičko-Podravska županija obiluje brojnim prirodnim ljepotama koje su sve prepoznatljivije, gosti u ovom hostelu naglašeno je nimalo ne nedostaje.
Najčešći gosti su zapravo naši domaći koji tu dolaze, znači, u Virovitičko-podravsku županiju kako bi vidjeli sve ove prirodne kulturne znamenitosti koje smo u posljednje vrijeme baš korištenjem fondova Europske unije iskoristili, znači od Orahovice, od njihovog jezera pa do Križnice u Pitomači. Tako da, evo, za sad su to domaći gosti, ali možemo reći da i strani putnici dolaze ovdje, prenoće noć dvije i onda idu dalje. A dalje ide i Slatina s prijavljivanjem europskih projekata i istaknuto je radu za boljitak lokalne zajednice. Mi radimo sad i na novoj zoni Turbini 3 koja će omogućiti, dakle, nove prostore za razvoj industrije i poduzetništva. Isto tako imamo i mogućnosti da kroz ove projekte revitaliziramo i mnoge druge stvari u gradu. Mislim da je ovih 10 godina kako smo ušli u Europsku uniju, energetska obnova velikih zgrada u Slatini, u samom centru, od velike važnosti. Jedan od pozitivnih pokazatelja članstva u ovoj europskoj zajednici na razini cijele Hrvatske je i BDP, koji je znatno narastao u zadnjih 10 godina otkako smo postali punopravna članica. 2013. godine iznosio je 45, a prošlogodišnji čak 70 milijardi eura. Intenziviraju se radovi na izgradnji brze ceste Virovitica-Bjelovar na čvoru Virovitica. U tijeku su zemljani radovi na samom ulasku u Viroviticu iz smjera Bjelovara neposredno uz nadvožnjak. Riječ je o kapitalnom projektu za grad Viroviticu, ali i cijelu Virovitičko-podravsku županiju koji će taj kraj prometno povezati s ostatkom Hrvatske. Kako radovi budu odmicali, državna cesta D2 u zoni radova bit će zatvorena za promet, najavio je na posljednjoj sjednici gradskog vijeća virovitički gradonačelnik Ivica Kirin, te objasnio na koji će se način prometovati tim dijelom Virovitice. Mi očekujemo intenziviranje radova ovih mjeseci, naročito ljetnih. Ono što je sigurno da će se pitanje koje građani postavljaju i vama i meni, a to je kako će se prometovati kada budu došli radovi na nadvožnjaku, s obzirom da se radi o prometnoj cesti, pogotovo ulicu Strossmayerovoj koja spaja grad Viroviticu sa zapadni dio grada, odnosno cijeli grad sa zapadnim dijelom županije. Sada se trenutno, po mojim informacijama, radi prometna studija koja je treba biti dostavljena ovih dana, potvrđena od strane policije i prometnih stručnjaka, gdje će nekoliko mjeseci sigurno biti zatvoren promet kroz Strossmayerovu ulicu. Znači, Strossmayerova ulica će biti slijepa ulica, na neki način nećete moći prometovati prema Koriji, nego će se svi koji će ići sa zapada grada, znači koji će ići od pravca Pitomače prema Virovitici, da bi ušli u grad, morat će ići na ulaz jug prema Rimnjacima ili na ulaz sjever preko Šećerane, a oni koji će iz grada ići isto će morati na taj način izlaziti van, morat će se malo više voziti, neće se sad moći voziti kroz Strossmayerovu kao do sada. Strossmayerova će ulica tih nekoliko mjeseci biti slijepa dok se ne završe radovi na nadvožnjaku, odnosno dok se ne napravi ona prednja cesta koja bi trebala prihvatiti sav taj promet i na taj način ga preusmjeriti na postojeću cestu i na D2. Osmu godinu zaredom organizirana je tradicionalna smotra folklora u općini Čađavica. Manifestacija pod nazivom Petrovo je i žito se zlati, skupa ćemo zapjevati. Okupila je folkloraše iz županije, ali i brojne goste. Dio je to obilježavanje dana općine Čađavica, a uz smotru tijekom vikenda održane su razne kulturne, zabavne i sportske priredbe. Naigrali su se kola ovaj vikend svi sudionici tradicionalne smotre folklora u Čađavici. Osmu godinu za redom Kut Podravina iz Čađavica organizirao je smotru folklora povodom Dana općine. Cilj im je, kažu, promicanje i razvijanje kulturno-umjetničkih dijela ovoga kraja te druženje i sklapanje prijateljstava. Možemo se pohvaliti nastupima na Đakovačkim vezovima, Vinkovačkim jesenima, što se tiče nastupa unutar Hrvatske koji su poznati i naravno i ovako u nekim manjim mjestima, ali naravno i nastupima u inozemstvu.
pa je tako naše društvo, znači od osnutka pa je do danas nastupalo i izvan Lijepe naše u Makedoniji, Crnoj Gori, Mađarskoj, Bosni i Hercegovini. Upravo je KUD iz Bosne i Hercegovine ove godine bio i jedan od gostiju. Na pozornici su se još mogla vidjeti i 4 gostujuća KUD-a, smotru su otvorili mališani iz dječjeg vrtića Lipa. Prvi put smo ovdje, a Čađavica je bila u Usori pa smo se tako i upoznali, tako da, eto, lijepo je da traje prijateljstvo. Plešem već godinama u KUD-u, njegujemo tradiciju i plesove Đakovštine, Slavonije i Baranje. Prijateljstva se sklapaju, tradicija se prenosi. Od najmanjih do onih starijih, svi njeguju istu ljubav prema ovoj umjetnosti. Svaka manifestacija donosi nova uzbuđenja, a oni najmlađi članovi kažu vesele se plesu. Jako lijepo i veselim se kad idemo plesati. Ja u umjetnosti uživam od malih nogu. Ja sam bio čak u drugom razredu kad sam nastupao kao dijete. Ono, imali smo učiteljku koja je bila spremna za to. Umjetnost je, složit će se ovi folkloraši, osim plesa i ono što na sebi nose. Tako se svaka šokica može pohvaliti drugačijim detaljima na svojoj nošnji, koji su pomno birani za svaku ili svakoga od njih. Na oplečku maramu. Kašmirska marama koja je isto tako s detaljima ruža i u raznim je bojama. Plečak koji ima na sebi čipku, ima maramu u raznim bojama može biti i na sebi nosim krogleni baršun. A u kosi? U kosi imam cvijeće i napravljene kotenice. Da bi se ovakve nošnje izradile i da bi se naučilo plesati, potvrđuju nam, pripremaju se cijele godine. Mi radimo cijelu godinu te imamo podosta nastupa kako u našoj okolici, tako i van Hrvatske. U zadnje vrijeme radimo, znači, isključivo koreografirani folklor, iako društvo ima jako mnogo svojih izvornih pjesama i plesova, no mi evo malo radimo koreografirani zato što je to, recimo, mladima malo zanimljivije i atraktivnije i na taj način u biti mlade i okupljamo na okupu. Na okupu će, nadaju se, održati sve dosadašnje članove, jer da nema njih ne bi bilo ni smotre folklora. Upravo sa održavanjem ovakvih manifestacija potiče i mlade i stare u zajedničkom očuvanju tradicije, a da tradicije nema, ne bi bilo ni sela. Pogledajmo još i vremensku prognozu. U većini krajeva sutra će biti promjenjivo i nestabilno, mjestimice s kišom. Lokalno će biti izraženijih pljuskova s grmljavinom, češće na zapadu zemlje. Duž dalmatinske obale i na otocima izgledno je barem djelomice sunčano i uglavnom bez oborine. Na kopnu će prolazno zapuhati umjeren sjeveroistočni vjetar. Na moru ujutro do umjerena bura, potom jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža temperatura zraka bit će od 15 do 20 na kopnu, od 19 do 23 na moru, a najviša dnevno uglavnom između 25 i 30 Celzijevih stupnjeva. Atmosferske prilike nad našim krajevima neće biti posve stabilne, pa biometeorološke prilike u većem dijelu zemlje neće biti sasvim povoljne. Nepovoljan utjecaj vremena na raspoloženje i radni elan bit će najizraženiji na područjima sjevernog Jadrana, te Like i Gorskog kotara, ali osjetit će ga i meteoropatija na području središnje i istočne Hrvatske. Najpovoljnije biometeorološke prilike bit će na području južnog Jadrana. I idućih dana nastavljaju se nestabilni vremenski uvjeti. Na kopnu i sjevernom Jadranu povremeno će biti lokalnih pljuskova praćenih grmljavinom. Pljuskovi su u srijedu mogući i na dalmatinskoj obali te otocima. U unutrašnjosti vjetar slab i umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na moru će noću i ujutro puhati slaba i umjerena bura, a danju sjeverozapadnjak i jugozapadnjak. Na Jadranu se temperatura zraka neće znatnije mijenjati, dok će u unutrašnjosti najviša temperatura biti u blagom padu.
I bilo je to sve za danas, gotov je Dnevnik. Hvala vam na pozornosti i do sutra. Lijep pozdrav.